sponzori emisije. Lijep pozdrav poštovani gledaoci. Nalazimo se u Sarajevu. Večerašnji iftar spremat će nam jedan profesionalni kuhar. Uživajte! Naš današnji domaćin je gospodin Nermin Hodžić, predsjednik Udruženja kuhara u Bosni i Hercegovini. Gospodine Nermine, hvala vam što ste nas ugostili. Hvala vam što ste došli i bit će mi zadovoljstvo prenijeti, da kažem, neko svoje iskustvo u pripremi večerašnjeg iftara i nadam se da će naši gledalci imati priliku da uživaju i da to primjene kući. Hvala vam na tome. Udruženje kuhara, vi ste predsjednik i vi ste jedan od osnivača, je li tako? Tako. Udruženje je osnovano nekad 2007. godine, jel? Tako je, 2007. godine. Nihad Mameleđi, Armin Jašar i moja malenkost. 2007. smo osnovali, 2008. smo predali zvanično dopis Svjetskoj krovnoj asocijaciji. Bili smo 2 godine puno pridruženi članovi, da bismo 2010. na konferenciji u Santiago, u Čileu, postali punopravni članovi. Imali smo priliku Nihad i ja da odemo i da sudjelimo na toj svjetskoj konferenciji i jednostavno da doživimo i to da Udruženje kuhara u Bosni i Hercegovini postane punopravni član Svjetske krovne asocijacije. A iz koje potrebe ste uopšte pokrenuli to? Pa bio nam je cilj jednostavno da okupljamo mlade kadrove, da prenosimo naše iskustvo i u to vrijeme smo imali želju da se takmičimo, da putujemo, da kažem, Evropom, svijetom, da kupimo znanje i da prenosimo znanje. I kuda ste sve putovali? Pa naše prvo putovanje 2007. je bio Kremlin kup, gdje moram reći da se nismo takmičili, ali smo upoznavali kolege. Tad smo upoznali Gianluca Tomazia, on je tad bio šef italijanskog nacionalnog tima, koji je ujedno i postao naš mentor, da kažem. A 2008. smo bili na olimpijadi u Erfurtu, gdje je preko 53 nacionalna tima, preko 3000 kuhara, to je jedno, da kažem, iskustvo. I vi ste se takmičili? Nezaboravno takmičio sam se, nisam uspio osvojiti medalju, to je bio danak neiskustva, falilo je par bodova, ali dobio sam diplomu za izvrstan uspjeh. A šta ste pravili? Pa to je bila B kategorija, prezentacijski stol, gdje smo imali jedan meni od 3 slijeda, pravili smo bosansku kuhnju, bio je slatki ćevap, imali smo kombinaciju bosanskog deserta, bila je tulumba, baklava i tufahija, ali sve je to minijaturno bilo. A što se tiče ovih glavnih jela, znam da smo u meniju imali slatki ćevap, jelo od janjetine sa suhom šljivom, dunjom i tako dalje. Imali smo između ostalog jednu roladu od zeca i ne mogu tačno još da se sjetim koja su jela sve bila, ali u suštini uvijek cilj nam je da prezentiramo našu tradicionalnu kuhinju na moderniji način, pratimo svjetske tokove, pratimo tehnologiju, tako da koristimo sve mogućnosti koje su nam na dohvat ruke. A kako druge zemlje reaguju na bosansku kuhnju? Pa što se tiče naše kuhnje, konkretno iz zemalja, iz regiona, svi jedva čekaju da kad mi organizujemo takmičenje, jednostavno dođu ovdje, uživaju u našoj klopi. Nažalost, ćevap i pita su zauzeli, da kažem, svoje mjesto u svijetu, jer smo potom prepoznatljivi. Mi se borimo da od velike te lepeze naših jela prezentiramo i polako želimo da i ta druga jela nađu svoje mjesto, da kažem, na svjetskoj sceni. To je jedan dugotrajan proces, ali mislim da smo na dobrom putu, tako da ćemo, nadam se, u nekih narednih 5-6 godina imati još nekih 10-tak jela koja će biti prepoznatljiva. Mimo pite i ćevapa, janjetine i teletine ispod sača. A čija kuhinja, koje zemlje je vama najzanimljivija i najbolja kad odete tako na neka takmičenja? Pa dobro, mediteranska kuhinja je najprihvatljivija što se tiče, ako gledamo neki zdravstveni aspekt i šarolikost i sve. Međutim, francuska kuhinja je pojam nama i vodilja svugdje u svijetu, jer Francuzi su prvi uradili modernizaciju svoje kuhinje i prezentirali je na najbolji način. I sad kad imamo s druge strane nekog francuskog šefa i šefa iz Bosne i Hercegovine, oni su već 10 metara ili 10 koraka ispred nas, tako da mi gdje god da idemo moramo 10 puta više da damo svog znanja, svog truda, da bi mogli biti u rangu rame uz rame sa sa Francuzima ili sa nekim drugim šefovima. Mi kao Bosanci, Hercegovci smo tvrdoglavi ljudi, jako uporni, imamo dosta dobrih šefova koji su napravili dobre rezultate širom svijeta, kad krenemo od Lisabona pa nadalje. Jeste bili u Lisabonu? Pa bio sam ja, ali imamo našeg kolegu Ljubomira Stančića koji je, da kažem, jedan od najpoznatijih šefova u Lisabonu. Snimao je emisije za 24 Kitchen, dolazio je u Sarajevo, radio dokumentarac koji je prikazan ove godine u Portugalu, prevodi se na naš jezik, tako da ćemo ga uskoro, ako Bog da, vidjeti u Bosni i Hercegovini. A jel koristi recepte neke? Naravno, koristi bosanske recepte, koristi sahane, smo mu slali i način servirana čak u nekim jelima. I evo, prije par mjeseci je dobio i Mišelinovu zvjezdicu, da naglasim. To je neki rang, da kažem, u svijetu od 1 do 3 Mišelinove zvjezdice. Ono što je zanimljivo jeste da ovo udruženje broji više muških članova nego ženskih, je li tako? Nije to samo kod nas slučaj, to je svugdje u svijetu. Da ne bi mislili gledalci da smo mi neki šovinisti ili... Dobro. Nažalost, manje, sve više i više i manje žena po kuhinjama, međutim i manje odlučnih žena koje žele da se uključe u udruženje, da svoje slobodno vrijeme, da kažem, troše u udruženju, na edukaciju, na takmičenje. Ipak sve žene su privrženije nekako porodci, gledaju da svoje vrijeme iskoriste sa djecom, s porodcom. Dok mi muškarci uvijek volimo avanture, želimo da se educiramo, želimo da dijelimo znanje. Ali evo, malo se slika i kod nas vraća, evo, hvala Bogu, imamo i mlađih generacija, dosta mlađih kuharica koje žele da se educiraju, da uče, tako da... Dakle, sad imate i članice u stvari. Imamo, imali smo mi uvijek, ali sad imamo malo veći broj i mislim da nam je drago. Drugačije kad je to šarolik sastav, drugačije to i gledaju kad idemo na takmičenja. Bez obzira što vaše udruženje broji više muških članova, moram da kažem da smo mi u prethodnih 26 emisija snimali žene isključivo kako nam kuhaju. Danas prvi put ćete nam vi kuhati, pa eto. Znači ja sam 27. pa muško, jel? Pa drago mi je što ste se odlučili za ovaj koncept i drago mi je što su žene imale veću priliku. Jer najčešće pitanje kod novinara je ko su bolji kuhari, muškarci ili žene. Moje mišljenje je da su žene bolji kuhari, jer ne mogu ja biti bolji kuhar od moje mame. Ja sam odrastao na tim okusima, maminim, naninim, i to nosim sa sobom uvijek i teško mi je, postavljena je velika stepenca, kad pravim tu našu bosansku kuhinju, uvijek moram da dotjeram taj ukus, sjećajući se na jela iz mog djetinjstva. A što se tiče profesionalnog dijela kuhinje, ipak je to teži posao gdje žene, mali procenat žena uspjeva, da kažem, pogotovo kod nas u Bosni, potrebno je dosta odricanja. Jer mi u kuhinji smo skoncentrisani 8, 10, 12 sati radimo, nekad nema ni radnog vremena. Dok naše kolegice koje rade, one uvijek razmišljaju šta je s djecom, jesu li otišli u školu, jesu li se vratili. Pa razmišlja kad dođe kući mora praviti ručak, dok kod nas, kod muškaraca, nije to slučajno. Mi se možemo posvetiti 100%, dok kod žena je Bogom dato, jel drugačije, malo da više brinu o porodici. Ipak ne kaže se džaba da je žena sto u porodici, jel svake? Tako je. A recite mi, jeste li vi baš od svoje majke i nane naučili da kuhate? Kad ste se zaljubili u ovaj poziv i odlučili da budete kuhar? Pa šta ja znam, čudna je kod mene ta sudbina bila, ali već... Tamo s 12-13 godina sam pokazao neki afinitet za kuhanje. Kad roditelj negdje odu, ja nešto pripremim, eksperimentišem. Odrastao sam na toj domaćoj kuhinji, mama je domaćica bila, pa kad prije odemo kod nane, jel sve sto domaći ukusi bili. Međutim, 1991. sam upisao za konobara. Tad mi je to bilo interesantnije, pa sam onda, kad se zaratilo, 1993. se prebacio u policijsku školu. Pa onda otac pognuo na početku rata i znate kako mama se brinula, šta ćemo, ajde na nagovor upišem u policijsku školu. I kad smo trebali da idemo završnu godinu, priznali su mi 2 godine, završna 4. je trebala biti u Bugojnu, ja odustanem, nisam htio mamu samo da ostavljam i vratim se u Gostelsku. Tako da imam te 3 godine završene policijske i onda sam se, šalim se s kolegama, kao bio sam prepametan, jel? Za policijsku, pa se vratio u Gostelsku. ali mislim da se nisam pokajao. I tad kad sam se vratio, trebao sam da odlučim za kuhara ili za konobara. I odlučio sam za kuhara iz razloga. Tad u to vrijeme, što je kuhar stariji, sve je vrijedniji. I logično može valorizovati svoj rad, više ga naplatiti. A što se tiče konobara, do 40. godine nekako smo šarmantni, do 45. onda dolaze mlađe generacije i preuzmaju taj primat. Tako da se nisam pokajao, završio sam školu 96. kuharski tehnolog, tada je bila zadnja generacija. I onda sam malo lutao godinu, dvije, tako da sam, da kažem, zvanično 99. ušao baš u kuhinju i sve do dan danas kuham. I koje je, eto, 99. vama omiljeno jelo koje najradije spremate? Pa teško je to pitanje. Teško je to pitanje, jer ljudi ne vjeruju uopšte, nama kuharima je sve dostupno. Sve namirnice, znači, sve što poželimo možemo sebi pripremiti. Ali jednostavno ja nekad napravim sebi sendvič i uživam u tome. Bitno je ono što pravim da uživam u tome. Volim ja Balkan, jer mi smo Balkanci, volimo meso. Znači, to je meni. Ja i sirnicu pitu kad jedem s mesom. Ali sve kako vrijeme prolazi, sad jednostavno slušam svoj organizam, pratim. Jednostavno pokušavam sad da jedem hranu koja mi godi, jednostavno osjećam se lakše, produktivniji sam, imam više energije, tako da pokušavam da jedem što više povrća, da u svoje obroke da imam ribu minimalno 2 puta sedmično, nije bitno koja je to riba, i naravno meso pokušavam da jedem što manje, mada je to teško. Ali što se tiče jela, teško se izabra za neko omiljeno jelo. A kakve vi iftare pamtite u vašim mahalama? Pa, ja se najviše sjećam tih ratnih iftara, jel? A mi smo to mnogi zaboravili, jer tad sam ja imao 15 godina, tad sam ja nekad s 13 sam krenuo da postim i tako nešto se pretjerano i ne sjećam, ali uvijek je kod nas neizostavno sofra da bude, mora biti i supa, minimalno 1-2 glavna jela, da li su to neki prilozi, slatki škompir. Dobro, to u ratu svakako nije bilo moguće. Šta je bilo, kako je bilo? U ratu se sjećam chicken a la king, onog, recimo, tog lunch paketa i taj okus mi ostao u glavi, jednostavno se podgrije. Mama je bila dobar kuhar, tad iz ničega su pravili nešto. Žao mi je što nisam zapisao te recepte, eto, preselila je prošle godine. Recimo, pita od riže sirnica. Zvala je sirnica, jer smo dakiseli se, skuha riža, stavi se malo sirčeta i onda fazoniraš. Pa bilo je neki konzervi riblji, pa su se pravile neke dobre paštete, ne znam ni ja kako to. I to mi je žao što nisam iskoristio priliku da zapišem te neke recepte, ali eto, ima ovih starijih žena u familiji, pa ću iskoristiti to. Pa da zapišem, pa nekad kroz radionice koje radimo, da objasnimo ljudima šta smo mi, da može i to. Od ničega da se napravi nešto. A žene su u ratu u Bosni i Hercegovini bili šampioni, stvarno. Šampioni, vjerujte, tako ja taj primat uvijek prepuštam ženama, kažem, domačicama, da su one šampioni, one su bolji kuhari. I ne mogu ja nikad napraviti neko jelo od te domačice koja čitav život radi, kuha, izmišlja, od ničega napravi nešto i meni je sve dostupno, lahko je napraviti kad imaš sve namirnice. Sad smo se već malo raspričali o iftaru, a bliži nam se vrijeme iftara, pa predlažem da vi priđete u kuhinju i pokažete nam šta ćete nam to danas spremati. Pa sa zadovoljstvom bit ću tu jedan, da kažem, skroman iftar gdje ćemo koristiti geršlo, napraviti čorbu od geršla, jako zapostavljena namirnica, jako kalorična, zdrava, trebalo bi više koristiti u ishrani. Napravit ću, da kažem, jedan sote od purećeg mesa, napravit ćemo kompot, kompot je dobar posle jela uvijek konzumirati i napravit ćemo sutliju od heldine kaše. Jako interesantno, znači treba koristiti što više žitarica zbog vlakana, zbog probave i svega toga, jer ipak je šok za organizam kad postimo 10-12 sati, ne unosimo ništa, treba malo pratiti koje namirnice i koliko kalorija da unosimo. Znači moramo zastupiti proteine, minerale, vlakna, ugljikohidrate, znači sve ono što jedan organizam treba da unese tokom dana. Pošto vi tako lako pričate o svim tim namirnicama i da je to jako jednostavno za napraviti, meni se baš i ne čini tako, ali ono što je sreća jeste da vi u stvari imate akademiju, to moramo spomenuti, gdje se može naučiti. Tako je, akademija by Nermin Hodžić koja je otvorena prošle godine i evo, hvala Bogu, radimo, opstali smo, imamo tačno kurseve za profesionalce, profesionalne kuhare, to nam je bio prevashodno cilj, međutim imamo i kurseve za obično građanstvo, upišete kurs kuhanja kao kurs jezika, radionice za djecu, što je jako bitno i tako, mnogi, da kažem, mnogo aktivnosti i radionice na jednodnevnoj bazi, tematske, gdje odredimo temu. Tako da uživamo jednostavno u svemu tome, što je jako bitno, uživam sa svojim timom prenositi znanje. Jer ja sam bio uskraćen tokom školovanja i tokom moje edukacije, plaćao sam to skupo i mnogo i uvijek ti predavači su nešto krili, nema šta da se krije. To je jednostavno misija života danas. Ako sam ja teško sticao svoje znanje, ne želim i drugi da ga stiču. Jednostavno želim to da prenesem i moja satisfakcija će biti u životu i dok sam živ i kad me ne bude, da te generacije kažu da su nešto naučili od mene. To mi je ta neka životna satisfakcija. Eto, ja ću se rado prijaviti na taj kurs. Hvala. Pa nadam se da ćemo razbiti tu tremu što se tiče kuhnje i da ćemo te privoliti jednostavno da uživaš u tome. Hoćemo, hoćemo. Hvala vam, Nermin. Hvala vama. Za večerašnji iftar sam odlučio da pripremim, prvo ću krenuti da kažem od deserta, od kompota. Pripremit ćemo jednu čorbu od geršla, inače je geršlo ili ječam namirnica koja je kod nas u kuhinji nažalost zapostavljena. Pa ćemo ovoj priliku dati šansu. Prvo ćemo pripremati kompot, što je jako bitno. Moramo imati vremena da nam se kompot ohladi. Poslije kompota ćemo pripremati, ajde da kažem, sutliju od heljde, ako je možemo tako nazvati, što je veoma bitno tokom Ramazana i tokom posta. Potrebno je unositi, da kažem, kaloričniju hranu, hranu koja ima dosta minerala, vlakana zbog same probave, tako da sam se ja odlučio da pored čorbe i geršla koje je jako zdravo i preporučljivo da se koristi u ishrani, napravit ću kompot i ovu kašu, sutliju od kaše od heljde. Stavit ćemo naravno u kompot svježih jabuka. Možemo ih oguliti, a i ne moramo, bitno je da operemo jabuku, što smo i uradili. E sad stvar je sječenja, svak sjeća kako voli, jel, prilagođava sebi, može se sjeći na šnitne, mogu na ovako malo veće kocke. Što se tiče samog kompota, pored jabuke koristit ću i sušenu smokvu, obavezno suhu šljivu. Ovdje što se tiče smokve moramo odstraniti ove peteljke. To je jako bitno da skrenemo pažnju i da ih odstranimo. I onda ih možemo sjeći, evo ovako, na 4 dijela. Suha šljiva je bez košpica, takva je kupljena, može ići naravno i sa košpicama. I naravno limun koji smo prethodno također oprali i sjećemo na šnipte. Ubacimo u ključalu vodu. I ovdje imamo štapić cimeta, imamo anis i klinčića. koje ćemo staviti da aromatiziraju naš kompot i naravno stavljamo i šećer. S tim što ja neću stavljati puno šećera, dovoljno ćemo unijeti šećera kroz ostale obroke, dovoljne su 4 kutljače, to nam je 100 grama na litar vode. I to ćemo pojačati, kad se skuha da ga možemo ostaviti u frižider da se ohladi. Za našu kašu ili sutliju od heljde potrebna nam je oljuštena heljda. Stavljamo mlijeko. Dodajemo malo vode. Naravno šećer. Evo kutlača i po. Dodajemo štapić cimenta. Promiješamo fino, evo možemo i štapićem to promiješati. Da se šećer ne slagne, da se može fino istopiti. I ovdje imamo suhe grožđice i nasjeckani lješnjak. I što je jako bitno, sad ovo možemo prebaciti ovdje. Kompot, nek se on lagano krčka. I ovaj naš sutlijaš od heljde. Naš kompot smo stavili, stavili smo našu sutliju od heljde. Sad ćemo pripremati čorbicu od geršla. Stavili smo ulje i puter. Obavezno kad radimo s puterom uvijek stavimo malo ulja da ne gori puter. Luk ćemo isjeći na sitne kockice. S obzirom da domaćice vole da rendaju na sitno rende, dosta ukućana ne voli luk, tako da ga mogu rendati. Što je jako bitno, luk stavljamo na zagrijanu masnoću. I to ćemo malo posoliti, da nam luk pusti svoj sok, jednostavno da ne bi onaj zagorio. Dok nam se luk dinsta, uzet ćemo malo mrkvice. Evo ovako je možemo samo isjeći neformalno, mogu biti malo i veći komadi. Staviti ovdje uz dijelu da nam bude spremna. Ovdje imamo pileća prsa i pileći file. Dosta ljudi pravi grešku, znači ovo su nam prsa, a ovo je taj pileći file. To ćemo sve isjeći na sitne kocke. Luk dinstamo dok ne dobije tu prozirnu, finu boju. Evo ovdje ćemo dodati sad malo bijelog luka. Ovdje već imamo spremnu marinadu od bijelog luka i peršuna koju smo izblendali, dodali malo soli, malo limuna da služe kao konzervans. I sada dodajemo meso. Dodajemo mrkvu. I ovdje imamo spremno geršlo ili ječam koji smo nakiseli. Sada ćemo ovo procijepiti. Evo, naše meso se iznjestalo, mrkva također. Dodajemo geršlo. I ovo je najbolje podlit pilećim ili povrtnim fondom. Ja nisam imao vremena da pripremam, stavit ćemo obično u vodu i ostaviti da se kuha nekih 45 minuta do sat vremena, s tim što ću dodati malo majčine dušice, da nam aromatizira malo ovu našu čorbu od geršla. Tako. Poslije ćemo to sve dočiniti, začiniti, dotirati ukuse i kada bude gotovo servirati. Sve ide svojim tokom, čorbica je tu. Sada ćemo blanžirati paradajz. Sasjećemo ga ovako. Ubaciti u toplu vodu i ostavit ćemo ga 1 minut da stoji i onda ćemo ga ubaciti ovdje u hladnu vodu da ga šokiramo. Zašto ovo radimo? Želimo jednostavno da skinemo kožicu i da izvadimo sredinu i sjemenka, da koristimo čisto meso od paradajza. Što se tiče glavnog jela, odlučio sam se za pureće meso i pripremat ćemo, da kažem, jedan pureći sote gdje ćemo koristiti mrkvu i paradajz. Zašto sote? Sva jela koja se sotiraju, a sotirati znači uvaljati namirnicu u brašnu i prepržiti je na jakoj temperaturi. Ovo jelo će biti, da kažem, slično sitnom ćevapu ili ti ćevapu, pošto su naša kuhana jela izgubila ta izvorna naziva, to zadnje slovo B se izgubilo, pa je ćevap, a u suštini je ćevap, jer se jela ćevape. Ćevapti znači kuhati jela na niskoj temperaturi. Evo, naš paradajz je. Čim vidimo da se otvori, stavljamo ga u hladnu vodu i poslije ćemo ga oguliti. Evo, ovo nam ne treba. Evo, uzet ćemo jednu malo dublju tavu. Stavljamo ulje, puter. Sačekat ćemo malo da se to sve zagrije, da se puter istopi. I dodajemo luk. dok nam se luk dinsta. Moramo dodati soli. To je dovoljno. Mi ćemo meso isjeći na sitne kocke. Da ne gubimo vrijeme, da nam prije bude gotovo. Kada sjećemo meso, trebamo se potruditi da naše kocke budu približne veličine iz jednostavnog razloga zbog same termičke obrade, da svi komadi budu tretirani isto i da budu gotovi, a ne da nam jedan komad izdistan lijepo, a drugi ostao malo tvrđi zato što je veći. Meso kada sjećemo, trebamo sjeći vlakna uvijek i ono će biti mekše prilikom termičke obrade. Ako meso sjećemo uz vlakna ili ako pržimo neku šniclu, ono će biti žilava. Tako da moramo i na to obraćati pažnju. Dodajemo bijeli luk. Ovdje ćemo dodati malo rozmarina, da oplemenimo malo naš sote. I meso ćemo uvaljati brašno i prepržiti ga na masnoći. Svi oni koji su alergični na gluten mogu koristiti bezglutensko brašno ili gusti kukuruzni škrob ili škrob od krompira. Tako da prilikom kuhanja moramo razmišljati na osobe koje su alergične ili koje ne vole neku od namirnica. Naše meso se dinsta, dodat ćemo malo mrkve, sečeno na sitne kockice. I evo naš paradajz je tu. Evo, gulili smo ga fino. Jako bitno je da iz tople vode ubacimo ga u hladnu vodu. Po mogućnosti, ako imamo led, ubacimo da prekinemo taj termički proces. Evo, u sredinu ćemo odstraniti. Sve ovo sjećamo na kocke i to ćemo dodati sa ostalim našim sastojcima. Dodat ćemo malo bibera, još malo soli. I ovdje imam kremu koju sam pravio od bosiljka. Koju možemo izblendati, držati sa maslinovim uljem, a možemo i svježi bosiljak kad imamo napraviti kremu i zaletiti da malo aromatiziramo naše jelo. Sada ćemo smanjiti temperaturu i ostaviti ga da se dinsta nekih pola sata. A umeđu vremenu dok se ono dinsta, mi ćemo vidjeti šta se dešava sa našim, da kažem, sutljašom od heldine kaše, našim kompotom i naravno dok budemo servirali kompot i sutljaš, čorba i naše glavno jelo će biti gotovo. Gospodin Nermin završio je pripremu jela za današnji iftar, već je sve tu servirano. Gospodine Nermine, svašta nešto vidimo. Pa tako, evo, da kažem, naša sofra iftarska je spremna, s tim što nisam htio kajmak stavljati na naše glavno jelo, jel taj sote čureč i on podsjeća malo na sitni čevab. Zašto govorim čevab? Jer se jela čevabe, međutim to nije čevab, sitni onaj sote čureči, kajmak možemo staviti na poslušce strane, naša čorba od geršla. Imamo, da kažem, taj sutljaš od heldine kaše i naravno imamo kompot od sušenog i svežeg voća koji smo aromatizirali sa limunom, anisom, tenčićima i sa štapićem cementa. To su tradicionalna jela i vi se nekako za iftare uvijek držite tradicionalnih jela. Pa tradicionalna jela, mada ja volim malo uvijek i koristim moderne tehnike, tako da prilikom termičke obrade zadržimo sve sastojke, ukuse i kalorijske vrijednosti jela. Hvala vam puno za danas, hvala što ste kuhali za nas, a vidimo se svakako nekom drugom priliku. Hvala vama što ste bili moj gost, želio bih poselamiti sve gledalce i nadam se da su uživali tokom pripreme ove naše sofre i naravno poželiti im još par dana Ramazana koje je ostalo da isposte u najboljem i nekom, da kažem, mirnom tabijatu, kako se izrazio. I nadam se da se vidimo i naredne godine. Hoćemo nastaviti naše druženje. Hoćemo. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz nas. Učinite to svakako i sutra. Ostanite uz O kanal i provjerite kakvi su to iftari u nekim drugim sarajevskim mahalama.